Tortica, borovnica, sastojci kora, 250 g mlevenog keksa, 100 g mlevenog lešnika, 1 kašičica kakao, a 200 ml Coca-Cole, 100 g margarina, fil, 600 ml mleka 150 g margarina, 5 kašika šećera, 2 kesice pudingo od vanile, 1 mala čaša kisele, pavlake, 300 g borovnica, dekoracija, 2 kesice šlaga, priprema mleveni keks, pomešati sa kakaom. Dodati istopljen margarin i coca kolu. Izmešati kašikom pa utisnuti u manji kalup i formirati koru. U stoma razmutiti puding. Ostatak mleka staviti da se kuva sa šećerom. Kada mleko provri ukuvati puding. Ostaviti puding da se ohladi. Izmutiti margarin pa ga sjediniti sa ohladjenim pudingom. Na kraju umesati jednu malu čašu kisele pavlake rasporediti fil preko kore. Borovnice jednu po jednu utisnuti u fil. Izmutiti dva kesice, šlaga ili stoge ako kupujete na rinfuz. Kada se tortica stegne u frižideru posle par sati izvaditi je iz kalupa i namazati šlagom. Dekorisati po želji. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.